ni cvijeća. Vama što vezaše vas kao rukovet svijeća i rukovet nedozrelog žita, vezani zauvijek svezani. Vaše su cvjetove cijevima kosili i nedozrelo žito u krvi gazili. Živote vam uzeše bez suda i imena i prezimena. O, gdje bijahu vaša ljudska prava? Grabe ceste, jarci i šumarci, vaši su grobovi. Svevišnji je milostiv. Daruje vam svakog svibnja svježe vlati trave, livatsko i šumsko cvijeće, te sunce i mjesec za vječne svijeće. Vitezi vaše će žrtve kao luči iskriti i sijati. Bili ste odani domoljubi i Hrvati. Počivajte u miru Božjem, s nama ste. Thank you.